pojma kako je to uopće izjava, ono što sam ja shvatio malo prije, nisam to stigao čitati, da je u biti riječ o onome što sam, ne znavši ni kako je ovaj to izveo u petak, a kamoli ovo, dakle vidio dvije temeljne poruke. Jedna, insinuira se da neko od nas govori pravobraniteljici što da kaže. Dakle, to je ta još jedna neistina, manipulacija, nastoji se prikloniti to jednoj potpuno besmislenoj tezi o nekakvom porobljavanju institucija. Ako neko misli da pravobraniteljica izdaje priopćenje tako da je neko iz vlade ili iz ministarstva zove diktira što joj kaže, e onda tu mi živimo zaista u vrijednostnom smislu u dva svijeta, a druga je ona najjednostavnija. Dakle, iz ovoga je sad potpuno jasno da je on namjerno napravio to što je napravio u petak. I to je čista zavist i zloba. To su zz. Dakle, nije ljubav i zloba, nego zavist i zloba, i to vam je sukus cijelog ponašanja. Dakle, to nema nikakve veze s onom prevarom o kako je bila kampanja normalna. Dakle, pravi naslov kampanje treba biti dobit ćete zavist i zlobu. Dakle, to je bio odgovor Habijanu, to namjerno napravio.